Hrvatska gospodarska komora otvorila je ured u Sarajevu. Ured će pomagati kompanijama koje već posluju na tom tržištu u savladavanju birokratskih barijera, ali isto tako pomoće i novim tvrtkama da se pozicioniraju na tržištu susjedne nam države. Bosna i Hercegovina je druga na listi država u koju investiraju hrvatski ulagači, a u posljednjem je desetljeću redovito među prvih šest najznačajnijih trgovinskih partnera. Jedna je od zemalja s kojima Hrvatska redovito ima suficit u robnoj razmjeni. Iako se gospodarska suradnja intenzivira, još uvijek ni blizu nisu brojke od predkrizne 2008. godine. Kako je tvrtkama nužna institucionalna potpora na terenu, sasvim je logičan put bio otvaranje ureda Hrvatske gospodarske komore u Sarajevu, i to u sklopu Hrvatskog veleposlanstva u toj državi. Ovo je prvi ured nakon Brisela, Moskve, Šangaja, koji se realizira u okviru sporazuma koji smo potpisali sa Ministarstvom vanjskih poslova, dakle koji prije svega donosi mogućnost da zajedničkim snagama koordinirano u sklopu veleposlanstva i onda sinergiju donesemo, pojačamo još više tu gospodarsku suradnju između zemalja u kojima otvaramo ove urede. Zašto smo odabrali Bosnu i Hercegovinu? Naravno i Sarajevo, zato što je Bosna i Hercegovina nama prirodni vanjsko-trgovinski partner. Vanjsko-trgovinski partner koji je uvijek među pet zemalja, koji prošle godine smo ostvarili tu razmjenu gotovo 2 milijarde eura. Ured će pomagati kompanijama koje već posluju na ovom tržištu u premošćivanju birokratskih barijera i poticati nove tvrtke da se izvozno pozicioniraju na tom tržištu. Razmišljali smo kako odgovoriti na sve veću potražnju zapravo usluga od strane gospodarske diplomacije i došli smo do ideje zapravo da treba objediniti bar neke od institucija koje se tim poslom bave u Republici Hrvatskoj na potpunu suradnju i razumijevanje za takvu ideju. Došli smo sa strane gospodarske komore i zapravo idući za sličnim primjerima kako su neke druge države odgovorile na ovo pitanje, pritom smo se vodili najviše kako je to Austrija i Njemačka, kako su to rješavale. Odlučili smo tamo gdje imamo zajednički interes, tamo gdje su nam tržišta iznimno važna, dakle strateška tržišta, da otvorimo zajednička predstavništva da bi upravo zajedno radili učinkovitije što se tiče financija, dakle na bolji način upravljali resursima koje imamo i mi kao vlada i Ministarstvo vanjskih i europskih poslova, ali i gospodarska komora, ali kako pružiti potpunu uslugu koju gospodarstvenici traže. Naš odgovor je zapravo otvaranje ovakvog ureda. Na sastanku održanom u Vanjsko-trgovinskoj komori BiH na temu izazovi buduće gospodarske suradnje između Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine, kao glavne prepreke daljnjem razvoju ekonomskih odnosa, istaknute su dugotrajne i komplicirane procedure graničnih inspekcijskih pregleda, zatim visoki troškovi koje oni nose, te nedorečenost određenih propisa, što često dovodi do različitog tumačenja i primjene od slučaja do slučaja, što utječe na izvoz proizvoda i usluga u tu susjednu državu.